I u Hrvatskoj uživo porazgovarat ćemo malo o američkim izborima. Birališta na istočnoj i na zapadnoj obali su već otvorena. Telefonom smo pozvali kolegicu Branku Slavicu. Branka, čujemo li se, kako protječe čujemo jutro? Čujemo se. Maja, lijep pozdrav tebi i gledateljima Hrvatske uživo. Evo, izbori su počeli, ljudi su na biralištima, odaziv je dobar u ključnim državama, Floridi i Ohaju, dugi redovi pred biralištima. U konačnici očekuje se da bi oko 133 milijuna Amerikanaca trebalo glasovati, 35% iskoristilo svoje glasačko pravo i prije ovog dana, dakle glasuje se već tjednima. U odsutnosti ima nekih nepravilnosti baš u ovim državama koje sam spomenula, na Floridi i u državi New Jersey. Na Floridi to je uobičajeno, dugi redovi, ljudi čekaju po 5-6 sati, uporni su, neki su donijeli, ne znam, laptope, knjige, čitaju, sjede. U New Jersey problemi zbog nevremena, njima je omogućeno elektronsko glasovanje i danas, međutim neki imaju problema, dakle nije idealno, ali ljudi su poprilično entuzijastični, ali nije ovo 2008. Posljednje ankete kažu da Obama ima ipak prednost. Da, točno. Današnje ankete pokazuju prednost, ali ta prednost nije velika. Dakle, prema zadnjim anketama 48,8% glasova za Obamu, 48,1% za Romney, tijesna utrka, jedna od najtješnjih u posljednjih nekoliko izbornih ciklusa. Međutim, Obama dobro raspoložen, stigao je tu u Chicago. Upravo u ovim trenucima je u posjetu volonterima koji ne prestaju nazivati građane i animirati ih da izađu na biralište, da glasuju za njega. Njegov protukandidat Romney i danas radi do posljednjeg trena. On i danas ima dva događaja u kampanji, ali kažem u ovom trenutku blaga, pa čak i psihološka prednost za Baracka Obama. A kada će se znati prvi rezultati? Kada će se znati? Pa očekujemo, može se dogoditi, Maju, da ove rezultate ne znamo ni večeras, ni sutra, jer utrka je uistinu tjesna. Međutim, prvu nekakvu sliku ipak ćemo imati kada se zatvore birališta u državi Virginija i još više kada se završe u državi Ohio. To će biti večeras za nekih 8 sati otprilike od ovog trenutka. Dakle, noćas kasno u Hrvatskoj, a večeras u Americi, ali to će biti još uvijek pre rano, ali možemo imati nekakvu sliku onoga što će biti konačan rezultat. Hvala lijepa, Branka, na javljanju u Hrvatsku uživo, a Branka će se javiti, odnosno sudjelovati večeras u 21:05 u emisiji Elizabete Gojan posvećenoj američkim izborima. A jedna od posljednjih vijesti prema agencijama je da su se poznati i slavni također uključili putem Twittera u zadnje metre američke predsjedničke utrke i bodre milijune svojih obožavatelja da izađu na izbore i glasuju za demokrata Baracka Obama ili republikanca Mitt Romneya, koji čini se uživa ipak manju potporu iz svijeta slavnih. Društvene mreže sve su važnije u izbornom procesu. U Hrvatskoj uživo zato danas pozdravljam Anu Keglović-Horvat i Bartola Šimunića. Dobar dan i dobrodošli. Moji gosti su stručnjaci za društvene mreže, komunikacijski stručnjaci. Čuli smo Branku Slavicu, čuli smo i posljednje vijesti koje govore o tome kako se mnogi slavni putem Twittera uključuju u kampanju. Koliko su danas društvene mreže, Facebook, Twitter, zapravo važne u izborima, u izbornim kampanjama? Pa danas su, osobito u ovoj kampanji koju pratimo u zadnje vrijeme u Sjedinjenim Američkim Državama, društvene mreže izuzetno važne. Još prije 4 godine u Americi su dale snažan utjecaj na rezultate izbora, a sada sa 4-godišnjim iskustvom i naravno novim saznanjima daleko su još više utjecale na komunikaciju između političara, odnosno ova dva kandidata i glasačkog tijela. Tu se pokazalo da je sa tim iskustvom od prije 4, odnosno od 2008. Barack Obama nešto više glasača uspio dosegnuti, barem prema zadnjim anketama, i da je uspio iskoristiti više društvenih mreža kao komunikacijske kanale upravo da ostvari taj direktan kontakt sa svojim biračima i posebno mladima, neodlučnima i drugim ciljnim skupinama iz njegove strategije, a to su recimo Hispanoamerikanci, Afroamerikanci, žene, mladi i obrazovani.
Bartolo, recite nam vi kako se u Hrvatskoj vlada, ljudi koji su trenutno na vlasti, služe društvenim mrežama? Pa ova vlada je najotvorenija što se tiče društvenih mreža. Prva je krenula u komunikaciju s građanima, prvo u kampanji, a kasnije i pri obavljanju vlasti. Služe se relativno dobro, imaju nekakve poteškoća, ali za sad su svladali gradivo koje je bilo pred njima i idu s tim dalje. I to je za pohvalno što idu s tim dalje, jer to je najbolji način da se, jedan od boljih načina da se može komunicirati sa građanima direktno. Koliko su oni, koliko smo zapravo mi danas svjesni toga? Važnosti društvenih mreža. Pa mislim da je vlada svjesna toga, da su oni to u kampanji naučili, a građani još nisu dovoljno svjesni. Još nije postotak građana na društvenim mrežama toliko velik da se to može toliko manifestirati. Puno njih na Facebooku, ali Twitter, koji je nekako okosnica tih društvenih mreža, i dalje u Hrvatskoj stagnira, ne raste kako bi mi možda stručnjaci to željeli. A kako bi vi željeli? Pa mi bi željeli da bude više ljudi na Twitteru, je komunikacija lakša puno više preko Twittera nego preko Facebooka. U Svijetu ujutro na temu američkih izbora bilo 800.000 tweetova po minuti, objavio je CNN. Objasnite našim gledateljima što to zapravo znači. CNN, kao i brojne druge mreže u zadnjih dana, intenzivno prate događanja na društvenim mrežama i to tako da mjere apsolutno sve moguće pokazatelje od sentimenta birača prema samim kandidatima, tako i kandidatovu aktivnost na mrežama. Ovaj podatak govori da je na današnji dan prosječan broj tweetova koji su objavljeni, dakle tih kratkih poruka unutar društvene mreže Twitter, dosegao fascinantnu brojku od 800.000 objava unutar jedne minute. To je do sad rekord koji mislim da će biti veliki zadatak oboriti, ali ako se ovako nastave razvijati mreže, onda će ići samo dalje i dalje. Objasnimo sad našim gledateljima, možda onima koji ne koriste Facebook ili Twitter. Kako se to zapravo odražava na izbore koje ćemo pratiti danas na našem programu? Vi ćete pratiti ih u hotelu Sheraton. Zbog čega je to toliko važno? Zbog čega Facebook ili Twitter nije samo igrica ili pipsanje po mobitelu ili kompjuteru? Pa ljudi su konstantno imaju smartfonove i konstantno su online i konstantno vide vašu poruku. I s time vi šaljete poruku svima. To je najbolji oblik kampanje da vi svakog građanina pošaljete mu direktnu poruku ili direktno se njemu obraćate. Zato društvene su mreže toliko važne i zato imaju toliki utjecaj. Ne toliko kod nas koliko ću imati u Americi na ove izbore. I Hrvatska televizija po prvi put, naša emisija Horizonti, Ivane Dragičević, sutra će analizirati rezultate američkih izbora i sa svojim komentarima u emisiju će se moći uključiti gledatelji, korisnici društvene mreže. Evo sad ste vi kod nas u gostima, ali ipak pojasnite našim gledateljima kako i šta. Sutra će u emisiji Horizonti specijal po prvi puta na Hrvatskoj televiziji biti uključena komunikacija, i to direktna komunikacija između voditeljice Ivane Dragičević i njezinih gostiju tijekom emisije i svih onih koji emisiju prate putem malih ekrana. I to na taj način da će im biti omogućeno da šalju svoje tweetove ili poruke na Facebooku i time komentiraju sam sadržaj. U studiju će voditeljica i gošća imati ispred sebe ekran na kojem će biti postavljen Twitter wall. Inače se radi o jednom video zidu na kojem se prikazuju Twitter poruke uz korištenje službenog hashtaga Horizonti. A taj Twitter wall, inače se zove Volo Silver, autora Domagoja Pavlišića, će biti, kao što sam rekla, sutra prvi puta korišten i to je recimo neka komunikacija budućnosti na televiziji. Hvala vam lijepa. Dakle, našim gledateljima možemo poručiti, uključite se i vi sutra u Horizonte, sutra na večer. Evo, tweetajte s nama i pratite nas. Tweetajte i s Ivanom Dragičevićem. Večeras gledajte Elizabetu Gojan 21.05. Pratimo američke izbore.